Nepostojanje zakona o predškolskom obrazovanju, problematika financiranja, nedostatak odgajatelja i prostornog kapaciteta samo su neki od problema s kojima se susreću vrtići u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Za BHT1 uživo razgovaram s predsjednicom udruge predškolskih ustanova u HNŽ-u, gospođom Ivanom Brkljačom. Ivana, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Predsjednica se udruge čije su članice uglavnom privatni vrtići. Mi ćemo se naravno dotaći i javnih s obzirom da imate puno zajedničkih problema. Evo za početak da kažete što se tiče brojnosti, dakle koliko djece danas pohađa privatne vrtiće i taj omjer u odnosu na javne s obzirom da znamo da već godinama postoji problem sa prostornim kapacitetima. Trenutačno u privatnim vrtićima je preko 1300 djece. To je nekakav okvirni podatak koji smo dobili mi, s tim da smo svi svjesni da puno ima i nekakve sive ekonomije, pa je sigurno taj broj i puno veći. Što se tiče općinskih vrtića, mislim da se negdje oko 800 djece broji u obe ustanove. Evo ga, to je nekakav naš podatak koji mi imamo. Udruga je osnovana na inicijativu nas, privatnih vrtića. Trenutačno su isključivo privatni vrtići članice udruge, jer je došlo do nekakvih osnovnih, temeljnih problema unutar svake od naših ustanova. To je zapravo financiranje i troškovi koji se iz godine u godinu rapidno povećavaju, gdje mi više nismo u mogućnosti nuditi uslugu po cijeni koja je znatno ispod one koja je izračunata ekonomska. I tu je nekako se skupilo nas trenutačno 12, od čini mi se sve skupa 15 koji smo na području Mostara. I evo, krenuli smo nekako u tu borbu za izjednačavanje prava sve djece na području grada Mostara po pitanju korištenja predškolskih ustanova. To sam upravo htjela pitati. Roditelji djece u privatnim vrtićima izdvajaju puno više sredstava mjesečno nego što to čine roditelji u javnim vrtićima. Tako. Zato što ni grad ni županija zapravo ne sudjeluju u sufinanciranju, čime bi olakšali zapravo roditeljima. Tako je. Roditelji u privatnim vrtićima vrtić plaćaju između 200 i 300 konvertibilnih maraka, tako se kreću cijene, dok u javnom sektoru roditelj plaća participaciju od nekih 190-200 maraka, a ostatak se financira iz gradskog budžeta. Znači, ekonomska cijena je negdje izračunata 495 konvertibilnih maraka. Tako da smo mi u jednom velikom minusu koji, nažalost, više nismo u mogućnosti pokrivati kako bismo najosnovniju zapravo uslugu pružili našim korisnicima. Sve naravno opet pada najviše na teret roditelja. Tako, kakva je situacija u drugim županijama? Pa ovisi od županije do županije. Znači, imate županije koje su u potpunosti izjednačile javni i privatni sektor. Imate županije u kojima se otvaraju različiti grantovi za privatne vrtiće gdje barem djelomično si mogu pomoći oko nekakvih tekućih troškova i mi ostajemo jedna od rijetkih županija u kojoj zapravo nema nikakvog sluha prema privatnom sektoru. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji još uvijek ne postoji ni zakon o predškolskom obrazovanju. On je trebao biti usklađen još 2007. godine s federalnim zakonom, međutim, evo, to se još uvijek nije dogodilo. Što time gube? Dakle, i djeca, evo, i predškolske ustanove. Pa evo, mi smo imali više nekakvih opcija za neke radne skupine u najavi da će se raditi taj zakon, no međutim, to stoji u ladici, evo, rekli ste i sami koliko već godina, pa gubi se puno. Znači, sva neka relevantna svjetska istraživanja, te PISA testovi i ostale stvari koje se rade, zapravo nam uvijek pokazuju koliko je zapravo važno uključiti djecu u predškolski odgoj, osobito u tu godinu pred polazak u školu. Djeca koja su korisnici predškolskih ustanova dalje pokazuju puno bolje rezultate. To nam kasnije pomaže i u nekakvom korištenju javnih potreba, socijalnih, zdravstvenih, jer u vrtićima ćete vi pripomoći roditelju oko nekakvih poteškoća koje dijete ima. Znači, već je se rana detekcija svih problema koji mogu kasnije slijediti. Nažalost, kod nas je zakon tu gdje jeste.
U ovoj sada situaciji u kojoj se mi nalazimo, zapravo zakon nas kao privatne vrtiće, mislim, uopće u pravom smislu ne prepoznaje i ne predviđa. Ovoga, i ova naša borba u kojoj smo mi krenuli nije za naše privatne predškolske ustanove, za nas kao privatnike. Mi prvenstveno želimo pomoći roditeljima da teret cijene koja je realna za predškolski odgoj nije na njihovim leđima. Zašto? Zato što su to isto djeca grada Mostara, pa je li dalje i naša županije u ostalim mjestima, i to su djeca koja je nekakva i konvencija o pravima djeteta i svi mogući zakoni obećavaju da oni mogu dobiti priliku da pohađaju predškolske ustanove. I ovo je zapravo borba za jednaka prava djece nepredškolskih ustanova. Znači, mi želimo da sva djeca u gradu Mostaru imaju jednako pravo bez obzira ko je osnivač vrtića. Dakle, evo, djelatnici predškolskog odgoja očito je nemaju podršku vlasti, evo, u donošenju ovog zakona, kao ni izjednačavanju zapravo sve djece, bez obzira dolaze li iz javnog ili iz privatnog sektora, kao ni podršku, dakle, u izjednačavanju plaća s odgojno-obrazovnim djelatnicima zaposlenim u sistemu školstva. Što kažu u institucijama vlasti? Dakle, vjerojatno ste komunicirali s njima. Zašto je to tako? Pa slušajte, nekog posebnog odgovora sada vam mogu reći da imamo, nemamo. To je isto jedna od stvari u našoj ovoj borbi. Znači, mi boreći se za prava djece, zapravo se borimo i za prava svih naših djelatnika. Svi smo svjesni da u predškolstvu uglavnom rade žene. Svima su puna usta što većeg zapošljavanja žena. Mi nismo nimalo konkurentni, nimalo atraktivni. Pa ukoliko bi ovdje sjedio neko sa naših fakulteta, sigurno bi vam rekao da ovo zanimanje postalo već deficitarno, ne da postaje, nego je postalo, i sve manje na mladi ljudi imaju motiva uopće da upisuju ovaj studij, jer apsolutno nemaju nikakve, ništa im nije atraktivno po tom pitanju. To i jeste naša želja, zapravo, da se te cijene negdje izjednače kako bismo i mi mogli ponuditi našim djelatnicima jedno atraktivno zanimanje, jedno atraktivno radno mjesto koje će imati jednu pripadajuću plaću njihovoj struci. Znači, da nekako nagradimo i tu struku, a ne da to bude ispod svakog standarda. A dobar odgajatelj, kvalitetan odgajatelj, odgajatelj koji vjeruje u svoju ustanovu je zapravo najbolja podrška u razvoju predškolstva i tom djetetu koje boravi u ustanovi. Znači, njegova motivacija zapravo pokreće cijeli sustav. U javnim vrtićima je također kronični nedostatak, dakle, odgajatelja. Kazali ste, deficitarno zanimanje već postalo. Uz taj nedostatak, dakle, odnosno prostornih kapaciteta. Je li u privatnim također, dakle, kao u javnim, su problemi identični što se vrtića? Naravno. Svake godine svaki od naših vrtića, pa makar nekih 30 do 50 djece ima na listi čekanja. Tako da vrtića još nedostaje, djece jako puno. Nekakav podatak postoji da negdje otprilike 48% djece je uključeno u predškolski program. Znači, mi ni blizu nismo 100%-nog uključenja djece u predškolske ustanove. A naravno, ukoliko mi budemo prisiljeni kao privatni vrtići podići cijenu na ekonomsku, jer nećemo imati drugog rješenja bez podrške lokalne zajednice, taj broj će nam se vjerovatno i smanjiti. To je na razini županije, jel tako? Ja sam negdje naišla čak i na podatak, na razini Bosne i Hercegovine taj postotak je čak 15%, tako je. Dakle, tako je. Što je poražavajuće. Tako je. Najavili ste povećanje cijena usluga u privatnim vrtićima, već ste dijelom kazali razlog, evo da ponovite, i kolika bi ta cijena zapravo bila u konačnici? Pa slušajte, svih godina unazad koliko radimo, mi zapravo nikad još nismo radili po ekonomskoj cijeni. Jer stalno imamo nekakve nade da će se lokalna zajednica probuditi i pomoći nam, pa se onda mi tako pomalo snalazimo na uštrb sebe da bi djeca dobila što kvalitetniju uslugu. Ali evo, svjedoci ste i vi kao i svi mi da u zadnje vrijeme, zapravo zadnjih godina, zaista ta inflacija toliko divlja da mi jednostavno smo toliko sad, mi smo sad negdje na pola do ekonomske cijene. Ono što mi ćemo morati uraditi od prvog mjeseca, to je napraviti nekakvo povećanje
Koliko će to povećanje biti, mi zaista ako ne dobijemo nikakvu podršku ili od županije ili od grada, mi ćemo se sjesti opet zajedno za stol i potruditi se da ona bude najmanja moguća za roditelja, ali nažalost iznos neće biti toliko mal da je neosjetan. Jako će se osjetiti na džepu tih naših roditelja. Pa evo, mi smo, svi brojimo jako često i obitelji sa troje, četvero djece koji su trenutačno u ustanovama. Znači, kako će to izgledati tim roditeljima da odjednom trebaju dati skoro pa duplu cijenu za vrtić, ali nažalost ovo je pitanje da li ćemo mi uopće postojati ili nećemo. I zaista evo želimo biti glasni i to reći kao da nas se ozbiljno ne doživljava, zaista se radi o tome. Ili ćemo postojati i te cijene će biti realnije ili se dosta privatnih vrtića zapravo će se morati ugasiti. Sutra organizirate i okrugli stol na temu kako omogućiti svakom djetetu vrtić. Pozvali ste i nadležne iz grada, iz županije. Kazali ste mi ranije da potpisujete i peticiju upravo na ovaj vaš zahtjev. Evo, kakva su vaše očekivanja? Pa ne znam kakva su nam očekivanja jer još uvijek nemamo potvrdu od naših panelista da će sudjelovati. Nekako ja volim reći, šutnja je svojevrsni odgovor, je li jasan svima. Ja se iskreno nadam da će naši čelnici koji su pozvani da budu panelisti sutra doći, sudjelovati, da imamo jedan lijepi, ugodni razgovor i da tražimo nekakvo rješenje, da nekako pokažu makar volju da sjednemo i razgovaramo i evo i iznesemo i pred roditeljima i pred zainteresiranim građanima, znači cijelu problematiku i da zajedno tražimo neko rješenje. Evo, nadam se da će i gradskoj upravi i vladi Hercegovačko-neretvanske županije djeca konačno biti na prvom mjestu. Dakle, i prioritet, ne samo floskula kao do sada, da će vlada evo konačno usvojiti ovaj zakon koji je nužan za dobrobit i predškolskih ustanova i djece koja bi trebala biti budućnost našeg društva. Tako je. Mi se isto nadamo pozitivnom ishodu i evo još jednom prilikom ih pozivamo da sjednemo, razgovaramo i da nađemo stvarno neko konkretno rješenje, a sve u korist djece i naših mladih obitelji kako u gradu, tako i u županiji. Ako se i ne pojave sutra na okruglom stolu, kazali ste peticiju potpisujete, to ćete njima svakako dostaviti. Tako je. Veliki broj smo potpisa već skupili. Većina građana podržava ovu priču. Mislim da svaki realan čovjek će podržati priču u kojoj sva djeca dobivaju ista prava. Ovdje se zaista ne radi ni o kakvoj nekakvoj namjeri nas privatnih vrtića da mi uzimamo nekakvu svoju korist. Evo, tako se desilo. Nismo klasični privatnici, nego smo netko ko stvarno želi dobrobit ovoj zajednici. I pitamo, evo opet to pitanje stalno postavljamo, da poskupit ćemo, ostaće veliki sigurno broj djece u vrtiću radi toga, ali se pitam koji dajemo više motiv ovim ljudima da ostaju u ovom gradu i ovoj županiji. I žao bi mi bilo da i ovo bude jedan od razloga da nam se ljudi sele. Evo, nadamo se da neće do toga doći, da će resorne institucije imati više sluha u buduće. Također. Ivana, hvala lijepo na ovom razgovoru. Hvala vama. Bila je ovo Ivana Brkljača, predsjednica Udruge predškolskih ustanova u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Studio.